Ovako. Dobro došao. I skroz nema do kraja. Onda, šta tebe zanima ovako? Ja bih htio znati ako ću uspjeti, kako se kaže, uspjeti napraviti MA u Chelsea. Ovo gledam sam ovo prije i moram završiti točiti drugo. I poslije bih htio znati ako ću uspjeti biti uspješan kao umjetnik ili da ostavim sve. Aha. Sad ćemo vidjeti kako što da šta kaže, kako se otvori. Sad ćemo to sve provjeriti. Super. Popij kad bude pri kraju, mama. Ostane soca, promučkaš. Okreneš, pa kako boga. Što više boga, ne? Ne mora znati. Sad okreni. Tako? Okreći. Na to? Super će. Na ovo, na ovo. Ti ne pušiš, u Bosni se puno puši. Pušio sam. A pušio se, u Bosni se puno puši, evo ovako da će postaviš. Da stavim? Da, stavi, ali nemoj ti gledati. Recimo, da počnemo od sredine. Onda, ovdje imaš 1, 2, 3, 4 plana. 4 plana, ali uvek su 2 i 2 zajedno. Znači, 2 planiraš osobni planovi u familiji. Da. I 2 su poslovni. Dobro. E, vidiš ovdje ova osoba. Vidiš ovdje. Ova jača osoba. Gdje? Tu. Da. Kako gura ova, vidi ovo kako ide. Ko neka veliki ovaj noj koji samo nema noge. Vidiš? Ovo glava i ovo. Šlijepo ti je. Da. Baš je tijel kao noj. Da, baš izgleda kao noj. Glava gore znači nekakav brzi uspjeh. Ali će ti taj brzi uspjeh, osim tebe, tvoga truda, tvoga, još jedna osoba, malo jača, tako možda čovjek 50 i koji godinu, malo još pomoći da tu nešto se stabilizira i tako. Uglavnom imat ćeš ovaj tjedan puno druženja. Riješit ćeš jedan na izgled sitni problemčić. Nešto što si već htio dugo ćeš riješiti sada. Imaš puno slova A, M, S, T. To znači da će biti dominantne osobe s tim. A, M? S, T, ključ, to znači osobe ili poduzeće ili radno mjesto s kojim ćeš se družiti. Nešto što ćeš, recimo, imao si nešto što si obavio i sada ti se to produžava, produžetak nekakvog uspjeha. Kao da sada si napravio, recimo, kuću još ti treba krov da završiš, tako. Znači nekakav uspješan, dobar završetak nečega. Ali još nije nekog plana. A to je ono što, sad ćeš ti to recimo početkom mjeseca početi nadograđivati nekakav uspjeh, nešto što si već prije počeo. Ovo. Pa što tebe ovo ne liči na dinosaure, gled, vidi, ogromno. A, da. Jel da? Da, to je loše.